Maja je uspješna nogometašica, no to je ponekad neki ne priznaju. Šta ćemo sad? Eno, Filip nam se ozlijedio, nemamo igrača za igru. A da pitamo Maju? Može. Ovo je jedna priča sa sretnim završetkom, ali nisu sve priče takve. U pripovijeci Duga, Dinko Šimonović govori o ograničenjima koje nam je nametnula okolina i tradicija. Djevojčica Srna nije se mogla ponašati kako je željela, samo zato što je bila djevojčica. Mislim da to niko ne bi trebao doživjeti. Na pogrebu moga djeda govorili su mi da ne plaćem, jer je plakanje samo za curice. Govorili su mi da nisam dovoljno jaka da se bavim kuglanjem, ali nisu bili u pravu. Pojava Duge u ovome dijelu utječe na završetak priče. Ako vas zanima što se dogodilo, otvorite stranicu e-lektire i pročitajte dijelu.